danas čuvim svirati jednu posebnu stvar, tako da imam priliku da se zahvaliti Adris grupi i njezinoj publici, to ste vi. Pa svirat ću jednu kompoziciju koju do sada niko nikad nije odsvirao u moderno vrijeme. Pisana je sigurno iz jednog manuskripta, pisana je 1720. godine. To je to. Buonasera a tutti, io sono Diego Leverić, stasera per ringraziare Gruppo Adris, il pubblico, voi. Suonerò un brano inedito, si tratta di un manoscritto scritto nel 1720 di un compositore che fa di cognome Gebel. Grazie mille.
Evo jednog lijepog gosta večeras. To je Zoran, Antonio Zoran Mušić, Anton Zoran Mušić. Veliki slikar, vidite da sam malo zastao, teško mi reći koji, nije to lako definirati. On sam je za sebe rekao, ja sam sasvim sigurno etnički Slovenac, a šta drugo mogu biti, moji su roditelji Slovenci. Ali on se razvijao nekako izvan slovenske likovne tradicije, a zbog političkih razloga 45. je napustio Sloveniju, ondašnju Jugoslaviju i skrasio se u Veneciji. Od sredine 50-ih on je zapravo više u Parizu nego u Italiji, pa ga s jedne strane bilježimo kao Slovenca, s druge strane kao čovjeka koji se slikarski ozbiljno formirao u Zagrebu, kao đak Zagrebačke akademije, zatim neki viši stadij svoj doživio u Veneciji, tu se daju zabilježiti i utjecaj pojedinih italijanskih slikara, na primjer Pizisa i drugih, ali to je sve normalno za čovjeka koji odrasta u svome poslu. Od sredine 50-ih on je u Parizu jedan od prvih slikara, rekli smo prvaka, Ecole de Paris, kad zaista prvorazredni kritičari, pisci, institucije počinju o njemu voditi ozbiljnog računa. Ono što je poremetilo zapravo njegovu vezu sa domovinom i s ovim stranama općenito, bila je činjenica da je on 45. se u Ljubljanu vratio kao čovjek iz Dahaua. On je u Dahau doveden u prvog studenoga 44. i poživio je, računajte, skoro 6 paklenih mjeseci u tome prostoru, užasa. Međutim, u Sloveniji se dogodio jedan sindrom, kako su oni granično područje bili s njemačkom okupacijskom zonom na propasti Italije, mnogi su slovenski vrijedni intelektualci, a i drugi dospjeli u Dahau. Kad su se vratili, onda ih je dočekala zapravo jedna praksa uvedena od Staljina, koji vlastitog sina nije htio zamijeniti za zarobljene njemačke oficire, jer je vjerovao da oni koji su preživjeli kod logora da su sasvim sigurno potpisali nešto s tajnim službama neprijatelja. A neprijatelj je onda bio ne samo Njemačka koja je propadala, nego cijeli zapad. Pa su i Mušića išle primjedbe da je vjerojatno agent intelligence servisa, da je ovo, da je ono, tako dalje, kako je to išlo u toj atmosferi. A on je zapravo 45. u Ljubljanu došao obolivši teško u Dahaovim kućima. I do njega su na bolniku, u bolnicu, dospjevali glasovi. Prvo da je izbačen iz društva slovenskih likovnjaka, drugo, ostao je praktički bez posla, onda mu se počeo imputirati klerikalizam jer je mlad slikar za novac po nekim slikama, crkvama restaurirao stare slike u oči rata i konačno najveći krimen što je poslije propasti Italije, 43. godine, on se pojavio u Veneciji tamo izlagao. Ima u tome nešto što nije bilo moralno zadivljujuće, on je naime objavio i dva teksta u jednom njemačkom listu koji je izdavala njemačka tadašnja komanda. Međutim, rekao sam, to nije moralno bilo junački, ali je sadržajno bilo posve besastavno. On je napisao dva teksta o Arturu Toziju i Filipu de Pizi su italijanskim modernim slikarima i objavio u tom listu. U tom listu su objavljene kroz nekoliko brojeva bile i neke njegove reprodukcije. I to je bio njegov krim. Međutim, sadržaj tog krimena je takav, kao što ste već čuli, jeli, da je samo nekoliko mjeseci nakon objave tih tekstova i reprodukcija Gestapova u Trstu uhapsio i sproveo dan. Tako da danas za mene osobno ostaje pitanje da li je to objavljivanje u tom kontroverznom listu bilo možda i neki očajnički pokušaj da se stekne neki
alibi da se prikrije, jer kad je uhapšen, moram reći i to, kod njega je pronađena u ateljevu skrivena radiostanica s koje su se emitirali programi pokreta otpora. To je priča cijela politička, jer, a onda znamo da je taj val dahauških procesa koji je pogodio Sloveniju, bio bi ga sigurno zahvatio i on je kao već iskusan ilegalac, prošavši konclogore i sve što je, znao je sve što mu je potrebno za preživljavanje, on je uspio jednim kamionom koji je iz Ljubljane 45. u Goricu nosio papir, on se uvukao uz taj papir i prešao je granicu. Zapravo je Gorica tada bila angloamerička oblast pod američkom upravom i on je na taj način sebe spasio, ali i pokvario veze s domovinom. To se vidjelo slikovito na jednom malom detalju, ali nećemo reći nevažnom. On koji se do tada, pa čak i na tim izložbama u Italiji 44. potpisivao kao Vušić, poslije bijega 45. skida svoje dijakritičke znakove, nema više ni š, ni č. I on je u Italiji muzik, u Francuskoj muzik, za Engleze, Amerikance muzik i tako dalje. To su mu slovenski intelektualci, pa i neki ozbiljni ljudi, među njima zaista ozbiljni, kao što je Boris Pahor, recimo, iskreno zamjerili. Ne možemo reći da ih ne razumijemo. Iskreno smo zamjerili i rekli su, Zoran time nije postigao ništa, a uskratio je nešto svoje domovini što bi joj na neki način služilo, koristilo i tako dalje. Međutim, oko njegovih imena, prezimena, promjena imena i tako dalje se puno pričalo. Ja ću vam reći samo jednu stvar. On je u Italiji neko vrijeme svoje radove potpisivao sa Antonijem Mušić, Musik. Rekli su, italijanizirao je svoje slovensko ime, Zoran pretvorio u italijansku Antonio, da bi bio bliži i tako dalje. To jednostavno nije istina. Kad smo pogledali krsne knjige, on je rođen u Bukovici, to je selo kraj Gorice, uvijek svugdje piše da je rođen u Gorici, rođen je u Bukovici i u krsnim knjigama je on zaveden kao Anton Zoran Mušić. Dakle, nije on izmislio u Italiji svoje ime, to je njegovo prvo krsno ime. To je zapravo nešto što bi rekao što spada oko umjetnosti, oko čovjeka i tako dalje. Kad je on 45. došao u Italiju, tamo ga je zaštitila jedna obitelj prijateljska, oni su ga poznavali s tih izložbi 44. u Trstu i Veneciji, i on je zapravo na neki način postojen. To je obitelj Cadorini. U Veneciji poznata po tome što je nekoliko generacija iz te obitelji su bili slikari, kipari, dekorateri, dakle, ljudi duboko u likovnoj umjetnosti. Stari Guido Cadorin, pater familije, je zapravo bio onaj koji mu je pomogao da preživi te prve godine, jer je kao slikar i restaurator, on je nešto bio profesor na Venecijanskoj akademiji, kao slikar i restaurator je radio na obnovi ratom oštećenih crkava, javnih zgrada i tako dalje, pa je sa sobom vukao i Mušića koji mu je dijelom pomagao, a dijelom gledao njegovu lijepu mladu kćer. I 49. se Mušić oženio sa Idom Cadorin, evo je ovdje, rekao sam u tekstu kataloga, nijedan veliki slikar nije toliko puta naslikao, nacrtao, portretirao svoju ženu kao što je to radio Mušić, što mu je zapravo gotovo jedini ženski model cijelog života bio. On je na taj način pustio korijen u Veneciji, ali što je i za nas zanimljivo, najrađa i najčešća njegova tema je Dalmacija. I to nakon što je 35. se vratio s puta sa usavršavanjem u Španjolskoj. U Španjolsku ga je uputio Babić tvrdeći da tamo mora naći svoje korijene. Da će tamo slikajući od Engreka Velázquez Gore, da će tamo savladati ono što je njemu potrebno.
Mušić mi je rekao ovako, nisam bio siguran, bio sam mlad i nisam bio siguran, ja sam koji svi mladi htio ići u Pariz. A papić mi je rekao, kaže, Pariz, moderni Pariz vas čeka, zato imate vremena. Zašto biste išli naopakim putem, ako možete ići logičnim? Pođite od gore prema Manevu, a ne obratno. I kaže, krenuo sam u Španjolsku, gdje sam li pogriješio? Nisam. Kaže, kad rezimiram svoj život, ja sam već kao stari čovjek poznao, kad rezimiram svoj život, onda vidim zapravo da je na mene utjecao veliki broj umjetnika. To je jedan Francus. Babić kao da je to znao prije 50 godina. I on nikad nije prestao hvaliti Babića kao velikog učitelja. Kaže, bio je snažna ličnost, velika ličnost. Svi smo prvi čas bili pod njegovim dojmom i on je sam nas oslobodio svoga dojma. On je svakom od nas razbio njega, a ne sebe. I naravno to je isto govorio Stupica, to smo čuli od mnogih naših slikara, da im je osnovnu orijentaciju, naučio ih je ono što akademija može dati. Neki zanat, neke elemente koji se daju naučiti, ne više od toga. Svak mora biti sam. I to odvajanje imalo nekog smisla i važnosti, a mi sa zadovoljstvom možemo reći, to je bila moja zapravo teza s ovom izložbom, mi nemamo ni financijskih, ni drugih mogućnosti posuđivati najbolje Mušića iz svjetskih galerija, ni osiguranje za to plaćati. Išao sam na to da skupimo Mušiće iz hrvatske zbirke. Da se vidi ta relacija, kako je on tretiran ovdje, kako ga je sredina pratila, doživljavala. Ovdje imate 38 Mušića, a imamo ih u Hrvatskoj preko 55. Dakle, nešto što je čini se vrijedno zabilježiti, vrijedno spomena jer je nešto veliko slika. On te svoje veze s Hrvatskom nikad nije skrivao i recimo poznato je da su u nekim razlogima njegova života pojedini hrvatski slikari dosta utjecali na njega. Ovdje ima nad stubištem kad se ulazi ima jedan kolodvor, ciklus cijeli 39. 40. sliko je Kimku, Šepetr, Maribor, cijeli niz slovenskih tih kolodora koji živo podsjećaju na našeg Antuna Motiku koji je tako slikao mostarske kolodvore i neke druge i nikad to Mušić nije skrivao. Zato ne mislim da ga na neki način denunciramo ako kažemo gdje su korijeni. Svaki ozbiljan slikar, pogotovo ovih prošlih vremena, imali su svoje učitelje, to je posebno prirodno. On je bio u tom krugu. Drugi je naravno Frano Šimunović, što se vidi i po ovim dalmatinskim motivima, zemlja, kamen i slično. I treći, za vrijeme rata, a onda je Bienale 42. u Veneciji, koji Mušić vidi. Vidović. Tamo ima jedne ribice, vidjet ćete jedne srdelice, kod ih je Vidović naslikao. Kad sam mu rekao, u jednom razgovoru spomenuo, ne imputirajući ništa, nego spomenuo Vidovića, snimali smo neki film o Vidoviću u Veneciji, onda on kaže, ah, dragi majstor, jako su mi se sviđali njegovi interijeri, mislim, one crkvene interijere koji sam poslije slikao. To su emotivne, povijesne, kako hoćete, veze koje smo mi u Hrvatskoj s njim imali, dakako, ne pretendirajući nikad na to da je on hrvatski slikar. Međutim, ja sam u razgovoru s njim u Veneciji htio ipak dobiti njegovu suglasnost za jednu želju koju sam imao. Da sam radio postav moderne galerije, a to je moderno hrvatsko slikarstvo, izložiti i Mušića. Jednu sliku smo imali njegovu, to je prva slika tu u onoj drugoj dvorani, žene s mandarčićima, to je jedan počulanski motiv. I želio sam da imati kao sudionika naše kulture 30. godina. Ja sam rekao, gledajte, ja vas neću proglasiti hrvatskim slikarom zakonu. Kao što hrvatskim slikarima nisam proglasen i Dobrovića i Šumanovića, a isto smo ih imali u tom kontekstu. To su dragi, dobrodošli, vrijedni gosti koji su ostavili svoj trag tu, Bože moj.
I želio sam da on jedini bio od svih tih ljudi živ, čuti što on misli o tome. Preskočit ću sad dio tih, da ne prepričavam razgovore. Nakon toga razgovora, jer jedna naša slika, njegova, Moderna galerija imala dvije, jedna je nestala u vremenu kao treba to za maršalat ili ne znam koga. To su došli neki ljudi, niko nije provjeravao nikoga. U zbirci Josipa Broza, iskreno rečeno, nije nikad ta slika evidentirana ni bila. To nam se događalo. Mogao je bilo ko doći, ljudi su se bojali i pitali, a tamo nešto drugo. Samo bi vam odpisali neki reversić, papirić i slika nestala. Ja sam to mušću ispričao, rekao sam žao mi, ali može se stvar gledati iz naše perspektive i s druge strane, ali pitati kako. Pa kažem, pa može se reći da smo imali sreću da nam je od vaše dvije slike jedna ostala. Dva mjeseca poslije toga, on mi je po jednom prijatelju poslao ovaj autoportret koji vidite za Modernu galeriju i rekao je, evo, pa da opet imate dva kušića. Tako je zapravo anegdotom prešao preko jedne nekudne epizode. Tom prilikom nam je poklonio i 8 grafika iz Dachaua. Ovdje ih je 6, nisam sve donio iz Moderne galerije, naravno, ali ovih 6 velikih su iz te zbirke i dio onoga što nam je poklonio. Tako da se neka naša veza s njim nastavljala i dalje. U međuvremenu i u njegovoj se domovini što šta promijenilo, moram priznati da je od starijih ili neka starijih pokojni Zoran Mušić već poslije rata u vrlo teškim okolnostima nastojao učiniti što je god mogao na njegove rehabilitacije. To je išlo jako teško, ali Zoran je bio uporan i snalažljiv, pa kad nije uspio u Sloveniji, onda je počeo kroz strane publikacije pisati o Mušiću, dizati ga, podupirati ga, praviti mu izložbe i tako je zapravo stvorio jedan temelj za mlađu generaciju slovenskih kritičara na čelu sa možda Tomažom Rejcom i drugima koji su nastavili tu liniju prihvaćanja Mušića, bilježenja o Mušiću, proučavanja, a onda su se pridružili tome i neki slovenski mlađi povjesničari koji su pokazivali što je zapravo što su dahauški procesi, zašto je on zapravo onemogućen i tako dalje, da to nije bilo nikakvih ozbiljnih grijeha s njegove strane, nego da prosto je jedna idiosinkrazija režima prema prvo dahaucu, jer ja poslije prema ljudima koji nisu previše dušno prihvatili sve što im se govorio. Uglavnom, Slovenija je jako promijenila svoj odnos prema Mušiću i prije nekoliko godina izašla jedna lijepa monografija, prva monografija o njemu u Sloveniji, nakon što ih je dobio već na desetke vani, ali vrlo lijepa, u kojoj su Slovenci ozbiljno istražili cijeli taj kompleks Mušićev, a moram reći uz ove naše hrvatsko-mušićevske teme, vrlo, vrlo korektno to istražili. Oni nemaju nikakvih skrupula da kažu Motika je bio onaj koji je inicirao njegove kolodvore ili Frano Šimunović, onaj koji ga je vodio kroz Španjolsku i poslije, tako da. Dakle, jedna zdrava i lijepa klima se stvorila u Sloveniji. U Italiji je uvijek vrlo uvažen slikar, Italijani ga naravno smatrali svojim, a u Francuskoj je on doživio i najveće počasti. 1995. u Grand Palais prijeđena golema retrospektiva koju je radio tadašnji direktor Picassovog muzeja Jean Clair. Što da vam kažem, to je bila izložba kojoj je onda poseban ton dao Mitterrand koji je pozvao francuska garda i dopratila Mušića kao pripadnika pokreta otpora jeli na tu izložbu. A njemu su ispunili njegovu želju, a njegova želja bila da se pozove i Milanovića na otvaranje izložbe. Tako da su dva predsjednika. To je ona aura koja s nama veze nema, koja s umjetnošću veze nema, ali pokazuje da on ipak nije zaboravio svoju domovinu i da je on želio biti u tom smislu korektno do kraja. Eto, a sad kad sve to nekako metnemo u stranu, ako možemo,
onda ostaje da mislimo o velikom sjajnom slikanju. Koliko je njegovo međunarodno priznanje, najbolje će reći samo ovaj detalj. Krajem 90-ih je u Parizu priređena u Picassovom muzeju jedna izložba slikari otpora, slikari borbe za slobodu. Samo trojica su slikara obuhvaćena tom izložbom. Francisco Goya i njegov čuveni ciklus Luz de Sastro de la Guerra, Picasso i ciklus Guernike i Mušić s ciklusom Dada. Nikad nije da naš umjetnik i umjetnik s ovih strana nije nešto slično doživio da je tako visoko postira. Znate, stajati u lipnoj vrednosti između Goya i Picassa, mislim da ne treba ništa više reći. On je, međutim, do kraja bio skroman, jednostavan čovjek, vrlo odmjeren, vrlo drag, vrlo bistar, koji je sjajno pamtio, a i jedan zanimljiv detalj, bio je vanredan poliglot. Govorio je kao slovenski, italijanski, francuski, njemački, a mogu ja reći sa svoje strane, on je hrvatski. I kad sam mu predložio da razgovaram na hrvatskom, rekao je vrlo rado, ali znate, malo mi prakse fali, možda to neće biti najbolje što je bilo, što je moguće i kako sam ga ja znao. Međutim, razgovarali smo bez prijeprome u hrvatski i zanimljivo u tom razgovoru, ako mu je išta pobjeglo, nije bila ni italijanska riječ, ni francuska riječ, nego slovenska je nekad. Tako da sam rekao, imao sam prilike vidjeti kako lingve slave u Italiji dobro surađuju. To je bilo meni jedno dragocjeno iskustvo velikog čovjeka koji je bio vezan jako za Dalmaciju, kao što sam već rekao, a zanimljivo i to da on nije imao jugoslavenske ulazne vize od 45. do 56. Kad je 56. došao na poziv Ljube Babića da izlaže sa svojim, nekoliko svojih najboljih studenata u Zagrebu, tada je prvi put u svijetu uopće izložio nekoliko svojih crteža iz datova. Zagreb je ona točka gdje se on prvi put otvorio s tim ciklusom. Kad sam spominjao prije Goju i Picassa, moram reći još i to. Dragocjeno je svjedočanstvo Mušićevo jedinstveno i po tome. Znate, Picasso je reagirao uvijek kad je se od njega to tražilo i očekivalo, uvijek kao pripadnik intelektualne ljevice. Kad je bombardirana Guernica, on je naravno naslikao Guernicu. Kad je bio Vijetnamski rat, on je slikao slike protiv Vijetnamskog rata. Ali ni jednog ni drugog iskustva nije imao. Dok su Goya i Mušić proživjeli ono što su slikali. To je jedna razlika, naravno nećemo reći da je Picasso zbog toga manje slika, ali ipak iskustvo patnje je ono koje daje, koje vam daje autentičnost, da niste samo slikali kao pripadnik jedne opcije, nego ste slikali kao čovjek koji to proživljavao. On je u Dachau učinio oko 200 crteža. To su često mali formati, skromni, vidići kako je mogo taj on neko vrijeme je ložio peći u nekom odjelu gdje su arhitekti Rajha i konclogara radili, da bi on zagrijavao sobe, onda bi tamo našao neku olovčicu pa bi mogao malo i crtati. Od tih crteža velik dio propao. Velik dio je propao, međutim ono što je sačuvano posle dostatno bilo da ga stavi u prvi red slikara okreta otpora, jer je zaista bilo više nego autentično, bilo posve izvorno. Poslije se taj Dachau kao neka mora vraća od njemu u sjećanja 70. godina, 80. godina, ova su grafike sve iz 70. Ali tada je, moram reći, naslikao cijeli niz veličanstvenih ulja na tu temu. Grafike slabo pokazuju moć koju je on pokazao u tim velikim uljenim slikama koje su zaista svjedočanstvo dostojno nastavno u svojoj
I ovo je naravno dobro, moćno, na svoj način, kako bi rekao, ne mogu praći, nego pravo riječi već uzbudljivo, nije to prađeno ni za zabavu, ni za uzbuđenje, to je naprosto mora u kojoj se ti, a da vidite fotografija, vidjeli ste ih sigurno hrpa leševa, ja ne mogu se vidjeli koji je to ljudski, odnosno neljudski pejzaž i krajevi u kojoj ste se morali kretati i živjeti. On sam prošao je gotovo sve žanrove modernog slikara svoga vremena. On je znao raditi portret, on je znao raditi pejzaž, on je slikao figurane kompozicije i došao do neke gotove rubno apstraktnih djela, onih dvoznačnih o kojima Zedelmajer govori da su često najvažnija, da su često sudbinska jer povezuju nešto što je konceptualno, što je intelektualno, što nije životno i ono što je životno i realno, povezuju često u jednu. To su ta rubna područja na kojima se događaju i neke od ovih njegovih slika. Jer, jasno, ima tamo jedan vrlo lijepi vlaš, pogledajte ga, to je neka dalmatinski cepelj, dalmatinski pejzaž, a neko će reći nije, zato je to nešto drugo, neko će vidjeti nešto drugo u tome. Moguće je, to su upravo ti granični sadržaji, međutim, za nas je važno znati da je on to znao da na svoj kraju. I za vrijeme dok nije mogao doći u ondašnju Jugoslaviju, nije mogao doći u Dalmaciju, nije dolazio u Sloveniju, on je naslikao desetke tih motiva iz Dalmacije. Po sjećanju, možda po starim bilješkama, ali svakako one su tu prerasle u neku gotovo nostalgičnu vrijednost. Nešto bez čega se nije moglo. A kad ga nije mogao vidjeti uživo, onda je mašta u njemu. Upravo to maštanje, to razmišljanje mu je oslobađalo da je mogao biti slobodniji, manje vezan za neke konkretne detalje. I na kraju stvoriti, evo, veliki opus koji je dijelom u nekom malom, u srednjem srazmjeru pred nama. Očima pogledati sve ove fascinantne slike. Zapravo večeras ste dobili ključ za čitanje svake pojedine slike ili opusa Zorana Mušića. Preostaje mi zahvaliti još jednom gospodinu Zidiću, naravno našem Diegu Leveriću na ovoj izvanrednoj premijeri kompozicije stare, koliko smo rekli, 300 godina. I na kraju, naravno, svima vama, uživajte.
Mm-hmm.